U napad! Sudbina je zadovoljena. Što je ovo? Moj tisućljetni štab aktivirao se sam od sebe. Što se događa? Obelisku! Osjećam nešto čudno iznutra. Ej, pogledajte Kaibu. Iz nekog je razloga odustao od napada. Da, ali zašto? Jesi dobro? Dođi k sebi, braco! Ovo je ludost. Nikad prije nisam osjetio ovako nešto. Je li ovo još jedan od išiznih trikova? Zašto mi te slike prolaze kroz glavu? Izgleda da išizine umne igrice počinju djelovati na mene. Samo trenutak. Ono je kamena ploča s slikom mojeg plavookog modrog zmaja. Što to znači? Možda bih trebao razmisliti o svojoj strategiji i opozvati Obeliska. Netko drugi vlada mojim tisućljetnim štabom. Osjećaj je prejak da bih ga zanemario. Tisućljetni štab djeluje na Kaibu. Moj instinkt mi govori da Obelisk nije rješenje. Kao da me moj plavooki modri zmaj doziva. Možda bih trebao napasti i Šizu sa svojim plavookim umjesto s Obeliskom. Ali to se protivi mojoj cijeloj strategiji. Od početka sam namjeravao uništiti Šizu s Obeliskom. Ali sada znam, da bih pobjedio, moram pozvati svojeg plavookog modrog zmaja. Gledaj kako ću aktivirati svoju čarobnu kartu, Demonika. Ona mi omogućuje da pozovem čudovište s groblja. Vojničino, u obranu! To nije budućnost kakvu je moja Obelika predvidjela. Sve se promijenilo. Da bih mogao pozvati svog plavookog modrog zmaja, moram žrtvovati 2 čudovišta. Prvo ovo. O ne. Tako je, to je moja božanska karta. Glupost. Ma nije moguće. Šta on umišlja? To nije moguće. Poslušaj me sad. Nitko neće vladati sa mnom. Ja odlučujem o svojoj budućnosti i zato žrtvujem svoja čudovišta. Obelisku i Vojničino, šaljem vas na groblje karata. Kako je moja Obelica mogla pogriješiti? Šutjela si, Šizu. Gdje je sada nestala tvoja čarolija? Ili si shvatila da sudbina uopće ne postoji? Gledaj kako pozivam svojeg plavookog. Pokaži se. Znači, Kaiba je nekako uspio promijeniti budućnost. Tako što je pozvao svog plavookog modrog zmaja. Ali kako? Što li je to vidio? Nešto iz Kaibine prošlosti se vjerojatno probudilo u njemu. On je bio drevni vladar plavookog zmaja. I Šizu, ako možeš predvidjeti sve moje poteze, kako to da te moj plavook iznenadio? Osim ako ti nisi samo obična varalica, kao što sam i mislio. Uskoro će saznati istinu. Sad je vrijeme da te dokrećim. Plavook i modri zmaju, u napad! Uništi njezine životne plodove sa svojom bijelom munjom. Smogom. Pobjeda je moja. Gotovo je.